Poštovani gledatelji, dobra vam večer u prvom ovotjednom dnevniku. Evo što donosimo. Uhićenje Josipe Rimac i drugih pokazuju da vlada ne utječe na rad institucija koje se bave istraživanjem i progonom, izjavio ministar unutarnjih poslova Davor Božinović. HDZ je već pokazao da se opredijelio za borbu protiv korupcije, rekao za dnevnik Plave Vinkovačke televizije ministar državne imovine Mario Banožić, koji je zbog poziva i zahtjeva Josipe Rimac upućenog i njemu i službenicima ministarstva spreman odazvati se eventualnom pozivu USKOK-a. Drvne sječke iz kulture kratkih ophodnji, bagrema, vrbe i topole mogle bi doprinijeti razvoju poljoprivrede i bioekonomije. Ekonomska škola Vukovar nastavlja s provedbom EU projekata. Rezultat posljednjeg u nizu koji je upravo u tijeku bit će uspostava sinergijsko-razvojnog centra. Ministar unutarnjih poslova Davor Božinović komentirao je za N1 televiziju prekid istrage protiv bivše državne tajnice u Ministarstvu uprave Josipe Rimac zbog curenja informacija u aferi vjetroelektrane. Nisu to dobre stvari, bilo bi važno da se one ne događaju upravo zbog povjerenja u pravosudni sustav, poručio je Božinović, dodavši da nema političke pozadine u nedavnim uhićenjima. Kada govorimo o političkoj pozadini, uhićenja dokazuju da vlada i nadležna ministarstva ne utječu na rad institucija koje se bave istraživanjem i progonom, jer sigurno da takva afera nije nešto što bi koristilo HDZ, ukazao je ministar. Mnogi bi htjeli da afera vjetroelektrana našteti HDZ-u na predstojećim izborima, no to se neće dogoditi jer stranka je pokazala da je odabrala smjer borbe protiv korupcije. Rekao je između ostaloga na temu afere vjetroelektrana ministar državne imovine Mario Banožić, gostujući u našem jučerašnjem dnevniku. Josipa Rimac kontaktirala je i njega osobno i službenike ministarstva državne imovine, no s obzirom na to da ono što je tražila nije bilo u skladu s važećim zakonima i uredbama, nije našla na razumijevanje, rekao je Banožić, dodavši da zbog cijelog slučaja očekuje poziv USKOK-a i da je njegova obaveza tom pozivu se i odazvati. Hrvatska demokratska zajednica se odavno odlučila na borbu protiv korupcije. Vidimo da je to prvenstveno krenula i među onima koji se nalaze i kao sami članovi stranke. Ja ih osobno nikad ne doživim kao članovi stranke, nego to su ljudi koji rade za sebe, za svoju osobnu korist, a Hrvatska demokratska zajednica u tom slučaju je samo poslužila za nekakav njihov razvoj prema tom cilju. Tako da mislim da ne bih povezivao ove slučajeve sa Hrvatskom demokratskom zajednicom, čak štoviše Hrvatska demokratska zajednica je ta koja se bori protiv korupcije i vidim u tome jednu pozitivnu prednost. Vukovarsko-srijemska županija pokrenula je projekt Identifikacija područja i tehnologija proizvodnje pri uspostavi nasada kulture kratkih ophodnji. Riječ je o projektu koji za cilj ima mogućnosti proizvodnje biomase iz kulture kratkih ophodnji kroz stavljanje u funkciju neiskorištenih ili zapuštenih poljoprivrednih površina koje posljedično doprinose energetskom, gospodarskom i ruralnom razvoju Vukovarsko-srijemske županije. Drvne sječke iz kultura kratkih ophodnji, bagrema, vrbe i topole mogle bi doprinijeti razvoju poljoprivrede i bioekonomije. Poljoprivreda nije samo proizvodnja hrane, nego proizvodnja energije i jedna od misija poljoprivrednog zemljišta je proizvoditi i energiju. Dakle, to su sve one drvenaste kulture koje su udomaćene u prostoru, koje u roku 7 godina mogu pridonijeti drvnoj masi koja će biti sasječena, pomljevena i iskorištena kao energent. Neobrađena poljoprivredna zemljišta u Vukovarsko-srijemskoj županiji, koja nisu upisana u ARKOD sustav, mogu poslužiti za podizanje nasada kultura kratkih ophodnji. Pa baš zbog toga, evo što više puta smo i sami spomenuli u našim izvješćima, uvijek imamo hektare izvan funkcije, odnosno kad pogledamo što to jest u prostoru županije obradivo, za što se primaju poticaji, prepozna se više tisuća hektara koji jednostavno nisu evidentirani. Očito da oni ne služe svrsi poljoprivredne proizvodnje ili zbog nekih drugih razloga nisu upisani u ARKOD, dakle opet se ne ostvaruju poticaji.
Kako bi se iskoristili zapušteni poljoprivredni resursi, Vukovarsko-srijemska županija u suradnji s Energetskim institutom Hrvoje Požar pokrenula je projekt identifikacija područja i tehnologija proizvodnje pri uspostavi nasada kultura kratkih ophodnji. Cilj ovog projekta, znači na kojem surađujemo sa Vukovarsko-srijemskom županijom, je identifikacija nekih napuštenih zaraslih površina u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Dakle, želimo sve poljoprivredno zemljište staviti u proizvodnju, a ono koje nije trenutno prikladno za proizvodnju hrane, odnosno zapušteno i zaraslo, da možda možemo staviti u funkciju proizvodnje energije. Mi smo imali kulture kratkih ophodnji, znači kraći tijek ovoga od sadnje do sječe za potrebe uzgoja drva za celulozu. Znači, topole su išle one letvarice ili išlo za papir. Međutim, kako je ta industrija ovoga nestala, tako su nestale i te kulture kratkih ophodnja, ali za tu industrijsku primjenu. I sad su došle nove kulture kratkih ophodnja koje se puno gušćem sklopu sade kako bi dobili biomasu za potrebe bioekonomije. Znači, to je sad neki novi koncept gdje mi još nismo upoznati. Projekt obuhvaća identifikaciju konkretnih područja i metodu proizvodnje nasada kultura kratke ophodnje u općinama Drenovci, Gunja i Vrbanja, te prijedlog mogućih puteva proizvedene biomase. Zainteresiranih za ovu vrstu poljoprivredne proizvodnje ima, kaže pročelnik Matić. Mene oduševljava nekolicina ljudi koji su, ajmo tako reći, osvješteni, makon su tu mladi šumari ili agronomi koji vide da tamo neka bara u Đurićima ili raju u selu ne donosi ono što bi mogla, a ako bi stavili u funkciju kultura kratke ophodnje, imao bi ih potice i imao bi siguran prihod. Dakle, ima ih nekolicina, ali ima ih. Mi smo radili sa vrbama i topolama, no međutim postoji druge vrste poput miskantusa, recimo, koji je zanimljiv za proizvodnju biogoriva, druge generacije, dakle, koja isto su prihvatljiva, znači, u novim energetskim planovima Europske unije. Za provedbu spomenutog projekta Vukovarsko-srijemska županija je potpisala ugovor o suradnji s Energetskim institutom Hrvoje Požar iz Zagreba u trajanju od 24 mjeseca. Sinergijsko-razvojni centar Ekonomska škola Vukovar, srce ŠV, naziv je to EU projekta kojeg od prosinca 2019. provodi spomenuta Vukovarska škola. Cilj projekta je razvoj sinergijsko-razvojnog centra koji će ciljnim skupinama, mladima, nezaposlenima i dugotrajno nezaposlenima omogućiti usvajanje novih poduzetničkih i poslovnih znanja te ih učiniti konkurentnijima na tržištu rada. Projekt traje 24 mjeseca, vrijedan je 1.430.000 kuna, a njegova provedba 100% je financirana europskim sredstvima. Ekonomska škola Vukovar nastavlja s provedbom europskih projekata. Rezultat posljednjeg u nizu koji je upravo u tijeku provedbe bit će uspostava sinergijsko-razvojnog centra, zahvaljujući kojem bi ciljnim skupinama projekta bilo omogućeno stjecanje dodatnih poslovnih znanja i vještina. Glavni cilj je unaprijediti naš redovni obrazovni sustav sa dodatnim vještinama i znanjem, ono što oni nemaju u redovnom, da im ponudimo u našem centru srce ŠV, Ekonomska škola Vukovar. Što će ostvariti kroz organizirane radionice? Ono što je zapravo najkvalitetnije što projekt nudi našim učenicima, budućim i sadašnjim, te nezaposlenim osobama koje su ciljne skupine centra, da zapravo, znači, sve potkrepimo kroz program rada Srce ŠV na način da uvrstimo edukacijski plan u sklopu kojega ćemo ponuditi poduzetničke teme te radionice i, znači, sve to ćemo potkrepiti u drugoj godini kroz provedbu radionica u više tjednom ciklusu. Inače, Ekonomska škola Vukovar djeluje kroz tri obrazovna smjera, komercijalist, upravni referent i ekonomist. Praksu učenici polaze unutar svoje škole, a na natjecanjima postižu odlične rezultate kao i u provedbi raznih projekata. Ponosna sam na provedbu mnogih projekata. Ekonomska škola Vukovar evo sudjeluje u raznim projektima koje i sama financira, a isto tako i onim projektima koji se financiraju iz Europske unije. Škola, evo, budući da sudjeluje u europskim projektima, itekako je prepoznata ne samo u gradu, nego evo i na nacionalnoj razini. Sinergijsko-razvojni centar stoga je tek jedan od brojnih projekata koje Ekonomska škola provodi, a zahvaljujući kojem će uz obrazovnu pripremu ciljnih skupina za poduzetnički svijet biti osigurana i adekvatna oprema.
to je projekt koji će zapravo obnoviti školu u smislu informatičko-digitalnih materijala koji nam budu trebali, isto tako i opreme. Uz navedeno, jedna od projektnih aktivnosti bit će i pokretanje školskog radija. Mi ćemo biti jedinstveni po jednoj stvari što ćemo osnivati školski radio. Školski radio će biti znači na web stranici posljedan kao live streaming i tu će znači svi korisnici, znači svi koji će htjeti transparentno poslušati naše događaje, imati će mogućnosti i na kraju krajeva imati ćemo i prostor u školi adaptiran, opremljen znači za školski radio, multimedijom, tako da opet s te strane ćemo biti jedinstveni što se tiče toga. Inače, cjelokupni projekt Sinergijsko-razvojni centar Srce ŠV svojevrsni je nastavak ranije realiziranog projekta u Ekonomskoj školi Vukovar, usmjerenog također na praktično podizanje poduzetničkih i poslovnih vještina. Imali smo modernizacija kurikuluma vježbenička tvrtka. Vježbenička tvrtka je zapravo praktičan predmet, redovan predmet u Ekonomskoj školi Vukovar i ono je isto bio cilj unaprijediti, znači upravo taj predmet vježbenička tvrtka. Mi smo drugi koji zapravo nastavljamo upravo na praktičnu primjenu, pa evo mogla bi se čak nadovezati da je to druga faza tog nekog našeg praktičnih znanja i vještina dodatnih. Što su osigurali zahvaljujući upravo evropskim sredstvima, ali i kvalitetno pripremljenim projektom. Inače, Sinergijsko-razvojni centar Ekonomska škola Vukovar Srce ŠV je četvrti projekt kojeg je Razvojna agencija Vukovar u suradnji s gradskim ustanovama prijavila na natječaj razvoj i provedba programa za socijalnu koheziju i povećanje zaposlenosti u gradovima Kninu, Belom Manastiru i općini Darda, Benkovcu, Petrinji i Vukovaru. Inače, projekt traje 24 mjeseca, odnosno završava u prosincu 2021. godine. Vrijedan je 1.430.000 kuna, a njegova provedba je evropskim sredstvima financirana u 100%-nom iznosu. U Vinkovcima je održana jedinstvena utrka puna izazova i zabave. Trčalo se u slavonskoj prirodi, a uz sladavanje prepreka trkači su morali prijeći dionicu dugu 2,5 km. Kristijan Anđelić iz Retkovaca i Sanela Raguž iz Jakšića osvojili su zlatne medalje i pobijedili svatko u svojoj kategoriji na memorialnoj Valens utrci, koja se ove godine održala u spomen na branitelja Nedjeljka Klarića, koji je poginuo u obrani Vinkovaca. 2,5 km dugu stazu prošlo je 70 trkača. Bila je ovo druga po redu utrka puna izazova s 15 postavljenih prirodnih i umjetno izrađenih prepreka. Imamo tu provlačenje, preskakanje određenih visinskih prepreka i tako slično. Kristijan Anđelić dionicu je prešao za 8 minuta i 43 sekunde u prosjeku trčeći tempom od 3 minute i 29 sekundi. Stigao je prvi u cilj. Pa, bilo je jako zahtjevno. Bilo je novih prepreka koje su nove spram prošle godine, a i vrijeme je bilo jako sparno. Mislim da je najzahtjevnija prva prepreka, puzanje ispod. Josip Marković iz Nuštra u cilj je stigao treći, prešavši 2,5 km dionice s 15 prepreka tempom od 3 minute i 42 sekunde. Marko Dabro iz Vinkovaca okrunio se srebrnom medaljom. U ženskoj konkurenciji treće mjesto osvojila je Milica Baždar iz Vinkovaca. Druga u cilj stigla je Mirna Miljev iz Privlake. Prva na postolje je zasjela Sanela Raguž iz Jakšića. Pa ne nešto pretjerano, zahtjevno. Pa dobro je, onak da se dobro umoriš. Majmunara, to mi je uvijek predstavljalo problem i uspjela sam je preći. Za razliku od prošle godine. Pa bilo je vrlo zahtjevno. Mnoge prepreke su previsoke i se taekwondom, pripremam se svakodnevno za natjecanja, ali evo, ovaj tjedan sam se posebno pripremala za utrku. Ove godine trčalo se u spomen na stradalog branitelja Nedjeljka Klarića, koji je poginuo u obrani grada Vinkovaca 15. rujna 1991. godine. Potporu memorialnoj utrci Valnes Victoria's Race dala je Vinkovačka gradska uprava. Da nam treba jako malo vremena da se vratimo u normalu i evo, znači, aktualni smo po svim pitanjima, vraćamo i sport na ono mjesto koje mu pripada. Dodali bismo, sport je vraćen sportašima, profesionalcima ili rekreativcima, svima koji znaju da bavljenje sportom rezultira zdravim duhom u zdravom tijelu.
Odlično, jako lijepo organizirano, puno pozitivnih ljudi, puno novih poznanstava, baš onak jedna dobra vibra. Toliko u Dnevniku, podsjećamo još na vijesti koje su obilježile prvi dan u ovome tjednu. Uhićenje Josipe Rimac i drugih pokazuje da vlada ne utječe na rad institucija koje se bave istraživanjem i progonom, izjavio ministar unutarnjih poslova Davor Božinović. HDZ već pokazao da se opredijelio za borbu protiv korupcije, rekao za Dnevnik Plave Vinkovačke televizije ministar državne imovine Mario Banožić, koji je zbog poziva i zahtjeva Josipe Rimac upućenog i njemu i službenicima ministarstva spreman odazvati se eventualnom pozivu USKOK-a. Drvne sječke iz kulture kratkih ophodnji, bagrema, vrbe i topole mogle bi doprinijeti razvoju poljoprivrede i bioekonomije. Ekonomska škola Vukovar nastavlja s provedbom EU projekata. Rezultat posljednjeg u nizu koji je upravo u tijeku bit će uspostava sinergijsko-razvojnog centra. Dnevnik je gotov. Poštovani gledatelji, hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.